3000 stanovnika. Kako se Sveti Martin Martin. I dobili su puno nagrada. Da. Šta su grešli? To je Bregna. To je 2 km odavde, jel? Da. Sad ove godine bilo ove 2 godine 2 milijuna eura. A ne, konkretno. Prijelac za granični prijelaz. Bog, hvala ti puno, državni, Bog. Naš državni. Bili smo mjesto malo gore. Bili smo kod ovog vašeg kolege, predsjednika turističke zajednice. Sauna i kupaonica. Možemo baciti pogled unutra. Hrane i vina, Međimurja, školskih, bajkovitih, okusi Međimurja. Dobro večer. Pozdravljamo Vina Fojter, Urban.